nekoliko riječi o samoj izložbi. Naime, izložba je nosi pod naslov povodom 20 godina Povorke ponosa. Međutim, općenito rečeno, moglo bi se reći da je to izložba o ljudskim pravima, izložba o pravu imati svoje mjesto pod suncem za svakoga. Da je to izložba koja govori o različitosti, o raznolikosti i zapravo potiče u raznolikost, poštovanje i uvažavanje to što smo međusobno različiti, jer naš stav je da bi zapravo ta različitost samo svakog od nas sve više i više obogaćuje. Thank you.